Stanovnici ulice Bana Josipa Jelačića traže izgradnju dijela nogostupa koji nedostaje. Udruga studenata grada Zaprešića pokreće dvije radionice za studente. Inter s novom pobjedom može ka vrhu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u vijesti televizije Zapad. Stanovnici dijela ulice Bana Josipa Jelačića izrazili su nezadovoljstvo zbog nedostatka nogostupa na dijelu dionice između Zavočke ulice prema Novim dvorima. Unatoč dugogodišnjem apeliranju stanovnika prema gradskim vlastima, nogostup do danas još uvijek nije napravljen. Od Zabačke ulice prema Novim dvorima u ulici Bana Josipa Jelačića na desnoj strani ceste nedostaje nogostup. Stanovnici se žale na opasnosti koje vrebaju zbog velike gustoće prometa, a unatoč apelima prema gradskoj vlasti pomaka nema. Od koliko dugo već tražite taj nogostup? Pa ja živim tu nekakvih 10 godina i praktički onda smo i pokrenuli kao to, evo ja i susjedi moji tu, pa ne znam. Što su vam rekli u gradu? Pa u gradu su rekli, znači, odgovor koji meni nije jasan, znači, ja uopće nemam neko naznaku kad bi se to krenulo s tim. Nekakve izmjere su bile, a sad, evo, to je tu stalno na tim izmjerama. Stanovnici su zabrinuti za svoju, ali i za sigurnost svoje djece, pogotovo u zimskim uvjetima. Znači, ralice čiste snijeg na ovu stranu, naravno, kako putuje ralica. Ja i svi ostali, znači, očistimo svoj prilaz, nemamo mi kud s tim snijegom, nek na hrpo, normalno uz sami ulaz. Kad ide djete iz škole, nema kud ili na cestu, znači sad znate koliko je rub ceste, stane možda kakvih 20-30 cm. Kad stane gore u snijeg, to su ono, propadne djete unutra, ne daj Bog da se oklizne, upadne pod auto, bilo di. Gradu su bili voljni donirati dio zemljišta koje je potrebno kako bi se napravio nogostup. Iz grada pak govore kako je to lijepa gesta, te kako će se nogostup ipak izgraditi, no prvo je potrebno otkupiti preostala zemljišta. Bilo je rečeno i da ste dali čak i gradu dio zemlje, što je bilo? Da, to je kao kolega, to on ti doma. Znači da oni se odriču tome za grad i sve, ali di to zapinje, zašto? Ono što je grad napravio jeste temeljem idejnog rješenja izdana lokacijska dozvola, napravljen je parcelacijski elaborat, što su temeljne pretpostavke da bismo mogli krenuti u realizaciju. Slijedi otkup zemljišta na tom prostoru, tu zna biti i poteškoća, jer jasno da svaki vlasnik zemljišta kaže da njegovo zemljište vrijedi podosta. Sredstva bi trebala biti osigurana sljedeće godine kada bi trebao biti napravljen i sam nogostup. Udruga studenata grada Zaprešića pokrenula je projekt Centar za razvoj akademskih vještina. U sklopu projekta udruga želi kroz radionice poboljšati akademske vještine zaprešićkih studenata. Male tajne uspješnog učenja, kako poboljšati uspjeh na fakultetu i kako tražiti i naći posao, dvije su radionice koje je pokrenula udruga studenata grada Zaprešića. Putem radionica studenti će moći dodatno poraditi na svojim akademskim i karijernim vještinama. Prva radionica zove se Male tajne uspješnog učenja, kako poboljšati svoj uspjeh na fakultetu, a druga radionica zove se Kako tražiti i naći posao. Mi u udruzi smatramo da ove dvije radionice studentima mogu biti korisne, mogu unaprijediti svoje akademske i karijerne vještine. Radionice kreću od subote 21.10., a za sudjelovanje bitno se samo prijaviti. Dakle, što se tiče prijava, prijave su otvorene putem linka na našoj Facebook i web stranici. Što se tiče vremena i mjesta održavanja radionica, obje se održavaju u gradskoj knjižnici Ante Kovačića. Prva radionica održava se sada u subotu 21.10. u 11 sati, a druga radionica iduću subotu 28.10. Također u 11 sati. Kako na efikasan način pratiti kretanja na tržištu rada, procjena poslodavaca, unapređenje tehnika traženja posla i izrada kvalitetnih prijava za posao, vještine su koje će svakom studentu dobro doći. A evo, ovim putem pozivam sve da se odazovu i nadam se da će odaziv biti što veći kako bi ove radionice imale što veći pozitivan utjecaj na naše studente.
U petak 20.10. u 18 sati na stadionu u Zaprešiću Inter dočekuje Rudeš. U sklopu 13. kola HT prve lige Inter će tražiti nova tri boda i pomak na prvenstvenoj ljestvici. Žuti su trenutno na 6. mjestu s 14 bodova, a imaju jedan manje od pete Lokomotive. Samo dva dana imao je Toplak za pripremu momčadi pred dolazak Zagrepčana. Cilj je nastaviti u pobjedničkom tonu nakon osvajanja Koprivnice u prošlom kolu protiv Slaven Belupa. Pa dobro, tek smo danas počeli sa pripremom za Rudeš. Regenerirali smo se ova dva dana od pobjede u Koprivnici, tako da nemamo puno vremena, malo je vremena. Ali mi smo u principu ovu pauzu koja je bila prije Slavena iskoristili da budemo spremni za te tri utakmice koje nas očekuju. I sigurno da nas čeka teška utakmica, bez obzira na ljestvici koji je Rudeš. Toplak je zadovoljan trenutnim stanjem kadra, a za susret koji nas sutra očekuje nedostaje samo Mamić. Bolja situacija je, moram priznati, evo i Prengra nam se uključio u pogon, nadam se da će brzo konkurirati za igru, sve bolje i bolje, imamo još par nekih sitnih ozljedica, ali ovi virozni su preboljeli, tako da mislim da osim Mamića koji ima tri žuta kartona, svi ostali konkuriraju. Malo tko je očekivao pobjedu Intera u gostima kod Belupa, no veliki iskorak tek treba potvrditi s nova tri boda. To bi bilo jako lijepo. Ova liga je takva da je teško skupljati bodove, pogotovo vezati pobjede dvije za redom. Mi ćemo sve napraviti da do toga dođemo. U ovom trenutku imamo kapital s Koprivnice kojeg trebamo potvrditi. Ako će to biti pobjeda, to je nešto fenomenalno. Ako će to biti nerešeno, nećemo tugovati jer i plan je bio neke četiri boda bi bilo lijepo, a o porazu uopće ne razmišljamo. Sve oči biti će uprete u dvostrukog strijelca u prošlom kolu, Komnena Andrića, no nije on jedino pravo pojačanje Intera u novoj sezoni. Gledajte, Andrića smo mi iskopali u zadnji tren pred kraj prelaznog roka. Procijenili smo da bi nam takav tip igrača, strijelac, centarfor dobro došao. Ja sam presretan kad je to pokazao Koprivnici kad nam je donio pobjedu, mada moram priznati da nam je i Santini doprinio u Koprivnici, ne bih htio da to preskočimo. Bili su sigurno najbolji pojedinci i Andrić će biti sigurno sve bolji i bolji. To je pravi centar for killer i dok se još bolje uigra, bit će veliko pojačanje. Utakmicu između Intera i Rudeša možete pogledati sutra u 18 sati na Športskom rekreacijskom centru Zaprešić. Policijska postaja Zaprešić tijekom jučerašnjeg dana zabilježila je dvije prometne nesreće, pokušaj provale, pronalazak opojne droge, provedeno je i kriminalističko istraživanje, a donosi rezultate provedene policijske akcije te najavu nove akcije. Više slijedi u izvješću. Za jučerašnji dan od događaja na području policijske postaje Zaprešić evidentirane su dvije prometne nesreće i to jedna sa ozlijeđenom osobom koja se dogodila u mjestu Luka, a druga sa materijalnom štetom u Zaprešiću. Vezano za prekršaje, zabilježen je jedan prekršaj iz članka 3 Zakona o suzbijanju zlouporabe droga. Vezano za kriminalitet, bilježimo jedan pokušaj provale u kuću od strane nepoznatog počinitelja u mjestu Šenkovec. Dovršeno je i kriminalističko istraživanje nad dvije muške punoljetne osobe zbog dva kaznena djela neovlaštena proizvodnja i promet drogama iz članka 190 Kaznenog zakona. Vezano za jučerašnju akciju u prometu, nadzor brzine kretanja vozila, izvješćujemo građane da je utvrđeno sveukupno 34 prekršaja, a ciljano 15 vezano za brzinu. Evo ovom prilikom najavljujemo i novu akciju za vikend, alkohol, droga i brzina, te obavještavamo građane da se u nedjelju 22.10.2017. godine zatvara ulica Maršala Tita u Zaprešiću na pružnom prijelazu, te će sav promet biti usmjeren na novo izgrađenu obilaznicu. I ove godine u Mariji Gorici održava se Štruklijada, Štrudlijada i Kestenijada. Riječ je o manifestaciji koja se održava već 9 godina s ciljem predstavljanja domaćih proizvoda. Ima natjecateljski karakter, ocjenjivat će se najbolje štrudle i štrukle, a pripremljen je i bogat zabavni i kulturno-umjetnički program. Program počinje u subotu 21.10. u 11 sati na Goričkom trgu. Po 9. put Štruklijada, Štrudlijada, Kestenijada, bit će za svako po nešto od kulturno-umjetničkog programa do plesa, zabave, do finih štrukljov, štrudli, kestenov, finog mošta
i ja vjerujem da će nas sunce ovoga i vrijeme poslužiti i da će nam biti lijepo u Mariji Gorici. Svi putevi vode u Mariju Goricu i dođite, zaboravite brige i malo se podružite. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u 17 sati, a do tada, doviđenja.